Postoji jedna biljka čiji je miris toliko prepoznatljiv da ga mnogi mogu prepoznati u samo nekoliko sekundi. Upravo zbog te posebne arome već stoljećima zauzima posebno mjesto u vrtovima, domovima i raznim tradicionalnim pripravcima. Riječ je o lavandi. Lavanda je najpoznatija po svojim prekrasnim ljubičastim cvjetovima i mirisu koji mnogi povezuju sa opuštanjem i ugodnom atmosferom. Zbog toga je jedna od najčešće uzgajanih ukrasnih biljaka u svijetu. Njezina aroma često se koristi za stvaranje osjećaja svježine u domu. Mnogi ljudi drže osušene cvjetove u ormarima, ladicama ili drugim prostorijama kako bi prostor dugo zadržao ugodan miris. Lavanda je posebno omiljena među vrtlarima jer tijekom cvatnje privlači pčele i druge korisne oprašivače. Upravo zbog toga često je možemo vidjeti uz staze, ograde i rubove cvjetnjaka. Osim toga, mnogi uživaju u njezinoj aromi tijekom večernjih sati, kada žele stvoriti mirniju i ugodniju atmosferu nakon napornog dana. Neki dodaju cvjetove lavande toploj kupki, dok drugi koriste njezine osušene grančice kao prirodan mirisni dodatak za dom. Jedan od najjednostavnijih načina korištenja lavande je stavljanje u čarapu. Dovoljno je napuniti pamučnu čarapu osušenim cvjetovima i smjestiti je u ormar ili pokraj kreveta. Koristite li lavandu samo kao ukrasnu biljku ili i na druge načine? Svakako se pretplatite na naš kanal kako bi podijelili iskustva. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.